Evo imamo jednu mladu šinjorinu, pjevačicu iz Splita koja je isto tako počela vrlo mlada u Mozaika plesat i kako stvari sada stoje postat će vrlo, vrlo popularna. Pojavila se neki dan na Zagreb Festu, ona će otpjevati dvije pjesme, to je Severina Vučković. Severina, pozdravimo Severinu, našu mladu nadu. Severina, kako si? Krasan, dobro večer svima. Reci, kako si se osjećala u Zagrebu? Bilo je fenomenalno, nastupili smo na večeri Demo X-a, to je inače prva večer Zagreb Festa. I odatle su nas pozvali da otvorimo Zagrebački festival i bilo je famozno. I ovim putem želim se zahvaliti onima koji su mi pomogli. To su Tomislav Mrduljaš i Zdenko Runjić. Hvala im puno. Ajde, reci, ti ćeš pjevati dvije pjesme večeras. Koje su to? To su Tata čuješ li muziku od Tomislava Mrduljaša i prepjev Lambade. Ajde, fino. Da čujemo i Lambadu i prepjev. Mozaik.
ti saluto l'una iù. Scura o con la scorazzina play esplosiva iù. She's gone.